Dakle, odlazimo u Petrinsku školu Mate Lovraka, iz kojeg će nam kolegica Pina Žilić ispričati nešto o autorskom pravu i lijepom ponašanju na internetu. Pina, dobrodošla i izvolite. Hvala, draga Lidija. Pozdrav svima i čestitke svim dosadašnjim predavačima na izvrsnim primjerima i informacijama koje su nam pružili. Zaista je ovo jako široko područje o kojem danas govorimo, a o kojemu treba govoriti, ja mislim, svaki dan. Podijelit ću s vama primjere, ali malo i probleme s kojima se susrećem u učionici glazbene kulture. Radi se o autorskim pravima u glazbi i lijepom ponašanju na internetu popularnog naziva netike. Moje ime je Pina Žilić i učiteljica sam glazbene kulture u osnovnoj školi Mate Lovraka u Petrinji. Moju ste školu već danas više puta spomenuli. Mi smo jedna od onih škola potresom pogođenog područja, a evo pozdravljam ovim putem i sve svoje i sadašnje kolege koje me slušaju i bivše koji su danas mnogi bili govornici na ovom događaju. Rasprava o autorskim pravima ove se godine dogodila zapravo skroz spontano. Dok smo učili o koncertu i slušali primjere, jedan video nije bio dostupan. Naime, zabranio ga je vlasnik i blokirao ga je za korištenje na temelju autorskih prava. To je odmah zainteresiralo moje učenike koji su mi sami odmah počeli davati savjete kako da riješim ovaj problem. Učenike je zanimalo prije svega što su to autorska prava i zašto jednostavno sve na internetu ne mogu koristiti. Oni polaze od stava da ako je već na internetu, onda je ponuđeno i naravno može se koristiti. No, to baš i nije tako. Tome služi i ova razvrstavaljka koju nudim i svojim učenicima, a koja zapravo je jedna interaktivna igrica o tome što je zapravo dozvoljeno u tim autorskim pravima i što se smije i što nije dozvoljeno, što se smije i što se ne smije. Evo, pa nju možete zapravo i sami odigrati skenirajući ovaj QR kod. To obično otvaramo na pametnoj ploči kako bismo zajednički mogli komentirati svako pojedino ovo pravilo, odnosno zašto je nešto dozvoljeno na internetu, a zašto nije. Tu su mnogi učenici ostanu u čudu zapravo što oni sve smiju, a koliko se toga zapravo ne smije. Ono što uvijek osjetim kad to otvorim, zapravo radim to već godinama, iako predajem glazbeni, smatram da ima dovoljno prostora da neke trenutke posvetimo ovoj temi. S obzirom da je sva glazba postala digitalna, dok su se u neko moje rano djetinjstvo presnimavale kazete, pa onda i CD-ovi, pa onda i na drugi način se koristio internet za skidanje glazbe. Međutim, danas je to učenicima više manje nepoznat pojam, jer oni glazbu slušaju na drugi način, internet je dostupan svima i oni imaju aplikaciju putem koje oni slušaju glazbu. Tako da njima oni neki problemi s kojima smo se mi susretali danas nisu problem, ali oni se suočavaju sa drugačijim problemima i tako, ne samo novim problemima, nego i nekako i ozbiljnijima. Ta je igra u stvari dio samo aktivnosti koje provodim nakon predavanja o autorskim pravima, gdje oni gledaju i animirani film o autorskim pravima, uče kako pronaći besplatne fotografije na internetu i druge sadržaje, znači koji nisu ograničeni autorskim pravima, te kao neku mini aktivnost izrađuju glazbeni zadatak u kojem izabiru svog omiljenog glazbenika ili glazbenicu i rade kratku prezentaciju o njemu, naravno sa strogim naglaskom da svi sadržaji ne mogu biti pod copyrightom, odnosno znači ne smiju kršiti nikakva autorska prava. Evo. Ta prezentacija je dostupna na Edutoriju, tamo sam je postavila već prije, a možete i ovako putem QR koda skinuti sa, odnosno pregledati sa mog OneDrive-a.
Svima je poznata ova aplikacija YouTube i ja sam često na internetu i zbog prirode posla, ali i nekakvih osobnih, kako bih rekla, želja, sam, kako bi to danas djeca nazvala, YouTuber. Pa onda objavljujem neke sadržaje, uglavnom su oni vezani za nastavu, za nekakve aktivnosti koje provodim u projektima, no ponekad mi se dogodi i ovakvo ograničenje gdje mi piše autorska prava i još neki problemi. Znači, YouTube prepoznaje kršenje autorskih prava, što na neki način ograničava nas koje smo u nastavi, jer su sadržaji vezani za nastavu i namijenjeni edukaciji, odnosno poučavanju učenika. No, tu nema milosti niti za učitelje glazbene kulture, pa ako ne želite određene kazne, morate ili taj zapis maknuti s YouTube-a ili ga popraviti da on ni na koji način ne krši autorska prava. To je jedna jako široka tema i jako zanimljiva, ali zaista nam je radila puno problema kad smo kao učitelji glazbene kulture izrađivali video lekcije za online nastavu koja nas je sve snašla prošlih godina. Tako da smo se morali vrlo kreativno snalaziti i to nije bilo lako, s obzirom da su mnogi primjeri, glazbeni primjeri koji prate sadržaje nastave glazbene kulture, zapravo poznata autorska djela i nemaju nikakvog prikladnog načina zamjene niti alternative. Pa smo onda nekako to morali u dogovoru sa svojim mentorima i to nadilaziti te probleme. Što zaista nije bilo lako i imam razna sjećanja vezana o tome, pa evo pozivam i vas da nekako nam kažete i svoje probleme o ovoj temi. 2021. godine moja škola, osnovna škola Mate Lovraka, bila je dio tima e-twinning projekta e-safety, online safety, cyberbullying. Znači, osim onih klasičnih nekih projektnih aktivnosti, uključivala je i izradu ponašanja pravila ponašanja na internetu. Te su plakatiće o pravilima ponašanja učenici izrađivali u Canvi i to smo nazvali 5 pravila o sigurnosti na internetu. Evo nekih primjera o tome. Znači, ovakva mala i mini pravila i slična nekakva svake godine zapravo učenici izrađuju. Oni su tu da bi ih podsjetili da budu oprezniji dok surfaju internetom, bilo da se radi o copyrightu ili cyberbullyingu ili pak lijepom ponašanju na internetu, netikeu. Mislim da zaista više nije dovoljno samo jednom godišnje na dan sigurnijeg interneta govoriti djeci o takvim pravilima i upozoravati ih na neke opasnosti, zato što su oni svakodnevno izloženi različitim problemima. Potrebno ih je zapravo poučavati u svakoj prilici u koju imate, jer se tako i nama i učionici svakodnevno događaju različite situacije. Već se mnoge i vi naveli danas na ovim radionicama, odnosno predavanjima, i neću ih sad ponavljati, ali zaista je veliki izazov biti danas učitelj u školi, jer i mi kao učitelji ne znamo možda baš sva pravila trenutno i osobito ne kako riješiti određene probleme, a svi su vezani s ponašanjem na internetu ili kršenjem nekih prava vezanim za medijski prostor. To nije jedini projekt, naravno, koji govori o ovakvim pravilima. Takva i slična pravila radimo, znači, svake godine za različite projekte. I ove godine smo u više projekata imali različite aktivnosti vezane za sigurnost na internetu.
A ovo su primjeri lijepog ponašanja na internetu koje zaista moram i želim uvijek poticati svoje učenike. Ovo su primjeri iz našeg autorskog projekta Evergreen koji još uvijek traje. A dogodili su se tako što, naravno, jedan od aktivnosti je i izbor loga. Ovo je izbor loga na razini projekta, znači pošto je projekt međunarodni, vidite ovdje natpise, odnosno riječi na drugim jezicima, kao što su španjolski, engleski i grčki. Evo da malo pojasnim, znači s obzirom da u tom projektu ima jako puno sudionika, čak 18 škola iz znači 4 zemlje, bilo je jako puno različitih rješenja za logo projekta, pa je bilo i puno komentara i ja sam postavila u formsima, znači listić za glasanje, gdje su svi učenici mogli pregledati sve te radove učenika, no mogli su izabrati samo jedan koji im se najviše sviđa kako bismo na kraju izabrali najbolji logo. Znači to je isto također jedna klasična aktivnost za sve e-twinning projekte. Ono što sam ja htjela htjela sam potaknuti to lijepo ponašanje na internetu kojem učenici nisu tako skloni kao ružnom ponašanju, pa sam onda uz svaki logo tražila da učenici komentiraju nešto pozitivno, ono što im se svidjelo. Ako pak ne žele komentirati ništa pozitivno, onda neka jednostavno ne upišu komentar. Tako da smo evo dobili, izvukla sam samo tri ova rješenja, makar ih imaš jako puno i zaista nitko od svih tih učenika i svih tih zemalja i škola nije prekršio to pravilo, makar evo po mom mišljenju učenici vrlo lako i bez razmišljanja često uvrijede jedni druge, ali kad trebaju reći lijepu riječ, to je onda već malo nekad i teže. Zato je, mislim da ih uvijek, baš uvijek, treba uvijek poticati na lijepo, pristojno, ljubazno ponašanje, kakvog je, i sami smo toga svjesni, u današnjem svijetu sve manje. E sad, prije ovog završnog slajda, ja bih zapravo vam pustila jedan video koji su moji učenici snimili, a koji se tiče zapravo ovim autorskim pravima u glazbi. Oni svi imaju suglasnosti na razini škole i znali su da je to za ovu svrhu i tako, evo pa poslušajte. Pina, nažalost, nemamo zvuk. Da bi dobili zvuk, znam, trebaš... Samo... Pardon, evo na kratko ću izaći iz, pa ću ponovno vidjeti. Da, uključiti ono dijeljenje zvuka da, prije. Da, samo tren. Tu je malo i trema, vjerojatno bi bila, pa nisam... Sve u redu. Točno znam gdje smo i uopće nije problem. Dobro. Evo, nadam se da će se sad čuti, samo mi potvrdite. Čuje se, hvala. Evo, odlično, hvala. Autorska prava u glazbi, učenici Ošmata Lovraka Pečenja. Što su to autorska prava? Autorsko pravo je pravo autora u pogledu njegovog autorskog djela. Autorsko djelo je originalno, duhovno, intelektualno ostvarenje iz književnog, umjetničkog i znanstvenog područja koje ima individualan karakter i koje je na neki način izraženo. I glazbenici imaju svoja prava kako bi se zaštitili od krađe pjesama, to jest copyrighta. ZAMP je kratica za zaštitu autorskih muzičkih prava. ZAMP predstavlja autor i nositelje prava na glazbenim djelima. Prikuplja sredstva i isplaćuje autorske honorare, to jest plaća glazbenike. Ako skladba nema poznatog autora, onda niko nema autorsko pravo. Tada se može slobodno koristiti. Tradicijska glazba je glazba koja je proizašla iz naroda i pripada svima, te nitko nema autorsko pravo na nju. Ako želimo koristiti neku autorsku glazbu u školi, moramo dobiti dozvolu od autora kako nas on ne bi tužio za kršenje autorskih prava.
Lijepo ponašanje na internetu nosi naziv netiquette. Na internetu se trebamo ponašati kulturno i pristojno, kao i u stvarnom životu. Pa prijateljica uvijek kaže, ako nemaš što pametno za reći, onda bolje šuti. Ružne riječi mogu nekoga povrijediti, zato ostavite samo lijepe komentare. Evo, nadam se da vam se svidjela ovaj kratki video mojih učenika i da sam vas inspirirala da češće i više pažnje posvetite temi sigurnosti na internetu kroz različite aktivnosti. Bilo da predajete, ne znam, nije važno koji predmet zapravo predajete ni koja je vaša uloga, ako imate priliku, uvijek je važno govoriti o ovoj temi edukativno ili jednostavno biti tu za svoje učenike. Ja sam pripremila i ovu malu evaluaciju, makar znam da vi imate i ovu veliku evaluaciju za sve, pa evo ako netko može ili želi riješiti, meni će biti drago čuti vaše povratne komentare, što još uključiti u prezentaciju ili evo kako vam se svidjelo sve u svemu. Hvala vam na pruženoj prilici što sam mogla podijeliti ova svoja iskustva i radove svojih učenika osnovne škole Mate Lovraka Petrinja i sretno svima koji dalje nastupaju kao predavači. Evo, ja sam tu, pa ako bude bilo kakvih pitanja, javite se. Hvala Pina na osvještavanju stanja s autorskim pravima, pogotovo kad se radi o nastavi glazbene kulture, a posebna zahvala što ste nam u goste doveli vaše učenike, bilo nam ih je zaista drago čuti, a i vidjeti u ovom kratkom isječku, pa molim vas prenesite naše pozdrave natrag njima u školi.